Što je pregled kostura? Skeletna anketa je radiološki test koji skenira glavne kosti ljudskog tijela. Ova opsežna rendgenska procjena kostura koristi se za diagnosticiranje brojnih bolesti i stanja. U određenim okolnostima, skeletna istraživanja također se koriste u forenzičkoj analizi. Rendgenska procjena lubanje, prsa, kralježnice i dugih kostiju uključene je u većinu skeletnih istraživanja. Duge kosti definiraju se kao kosti u kojima duljina prelazi širinu. Na primjer, rendgen za duge kosti sastaja bi se od femura, tibije i fibule za nogu i humera, radijusa i ulnama za ruku. Ruke i noge također sadrže duge kosti, koje se nazivaju metakarpalema i falangama. Pregledi skeleta obično traju oko sat vremena. Dok su rentgenski snimci uglavnom bezbolni, ozlijeđeni pacijent može osjetiti neugodnost kada se kreće oko promjene položaja za različite kutove rentgenskih zraka. Pacijenti ne bi trebali nositi naki tijekom ovog testa, a žene koje su trudne moraju obavijestiti rentgenskog tehničara i druge zdravstvene djelatnike o trudnoći prije testiranja. Zdravstveni djelatnici mogu naručiti skeletni pregled kako bi dijagnosticirali niz medicinskih stanja i bolesti. Skeletna anketa je neophodna za dijagnosticiranje multiplog mjeloma koji je rako i pogađa plazma stanice. Stanice karcinoma više strukog mjeloma mogu se sakupiti u kostima i tvoriti lezije koje se mogu vidjeti na rendgenskom snimku. Ispitivanja skeleta također se koriste za ispitivanje oštećenja kostiju zbog traume nesreće i za diagnosticiranje degenerativnih bolesti kostiju i osteomijelitisa. Osteomijelitis je infekcija u kosti koja može biti uzrokovana ozljedom u kojoj se infekcija širi na kost, ili nakon operacije u kojoj se metalna ploča ili štap umetne u slomljenu kost ispitivanja skeleta također imaju važnu forenzičku uporebu. Obično se izvode kada se sumnja na zlostavljanje djece. U slučajevima sumnje na zlostavljanje, rendgenski tehničari i liječnici tražit će više struke prijelome, osobito prijelome različite dobi. Prijelomi rebara i prijelomi lopatice i prsne kosti također su vrlo sumnjivi kod beba i male djece. Rentgensko snimanje je najučinkoviti i oblik medicinskog snimanja za provođenje skeletne ankete. Ove slike nastaju kad puta zrake prolaze kroz tijelo, a slike se snimaju na posebnom filmu. Vrlo gusti predmeti poput kosti izgledat će bijelo na rentgenskom snimku. Pluća, koja sadrže zrak, izgledat će crno, a mišići sivi.